Da, ja koliko razumijem isto, oni zapravo ne žele reći kako će točno izgledati optužnica, da li će biti iz neha ili neće, jer onda imamo i mogućnost da to bude do 15 godina. Slažem se da je sve iznimno tajnovito i mislim da je to naravno problematično, kao što mislim da je problematično vijest koja je izašla neki dan, da ministar Banožić, bivši ministar, pije kavu sa bratom načelnika policijske uprave Vukovarsko-srijemske županije, i mislim da to također pokazuje, dakle, ta, kada zamislite sebe ili nekog svog u toj poziciji, da to pokazuje također jednu vrstu besramnosti kakvu je inače ministar Banožić emitirao, ali i drugi ministri Plenkovićeve vlade, da on zaista ne misli da je problematično da na javnom mjestu sa bratom načelnika Vukovarsko-srijemske policije pije kavu. Bratićem, dobro. Hvala, to je to.